Di si tata? Di sam, pa kaj nemaš oči, di sam, pa viš di sam. Samo bih te htio pitat, jesi dobro? Baš gledam kak mi je kosa sjeda, imao sam crnu kosu do prije mjesec dana. To sve od tebe. Jesi dobro osjećaš danas? Dobro si. Ti? Da, sigurno. E, gospodine. Evo, naručio se dva mobitela, evo. Nisam to ja naručio. Dobro, reci šta hoće, molim te, budi danas oprezan jer sam vrlo osjetio. Znači, onak, otprilike se razgovaraj, k'o da razgovaraš sa jajetom, bez ljuske. Ne znam iskreno šta ti je bilo, ali mislim da si mjesečario. Da si mjesečario u noći. Šta to znači? Ne znam kako da ti objasnim, dakle, kretao si se nesvjesno, znaš šta je mjesečarenje, hodaš, ne znam, radiš... Ja znam šta za tebe znači mjesečarenje. Znači da se vraćaš kad je pun mjesec, ono, doma, sa tuluma, pijan ko drvo, ko javor. Ne, to je, ne, nije, to je više onak zvijezde, drugo mjesečarenje je kad mačke zavijaju, kad se ubijaju od pornića. Mačke u veljači na pun mjesec, to je isto mjesečarenje, znači kad je pun mjesec mačke, ubiše se od seksa. Onda je ovo treća verzija. Dakle, ovo si ti tumarao noću, noću šetao si, tata radio si radnje, nisi ni bio svjesno da si to ti. Pa šta pričaš ti? Hodao si, kretao si se po kući, od prostorije do prostorije, radio neke čudne radnje, ja sam te zvao, nisi tad ništa. Ja? Ne. Možda je bila neka tvoja cura sa sjedom kosom. Ne, mislim da se vidi razlika, da znam da si to ti bio. Ajde, nisam nikad u životu mjesečario, sigurno nisam ni tač, šta pričaš? Znači, ušao si mi u sobu, usred noći, bez ikakvog pozdrava, sam si mi pljusno odjednom, samo si me ošamario, ošinuo preko zubiju. Još ja ono, kao tata, ono šta sam napravio, sam si izašao van. I onda si otišao do kuhinje, uzeo si moju majicu, bacio na pod, otišao si do dnevne sobe, isključio mi komp. I onda si još išao do kupovne, sam si pustio vodu ono, da curi, zgasio vodu, otišao si opet do mene, ja opet tata, ništa, prošao si pored mene ko da me nema. No šta prije, o čem pričaš? Onda si još išao do kuhinje, neke ove tanjure si, uopće ne znam, nešto si rondao s tim tanjurima. I onda si ja. Buljio, jedno vrijeme si buljio. Jesi rekao tata, jesi tata? Stalno sam rekao tata, još sam očekivao neki mrš ili nešto, ali ni to nisam dobio. Ništa tata. Ja sam sanio da sam išao u banku, a sad nemam pojma. Ma nisam, jesi šario, sad se spavao sam kod to. Ma tata, kreto si se i kažem ti ovo isto, znači pljusno si me, ja nisam zaslužio, možda jesam, možda su to neke kamate, ali ja sam samo, ja mene bilo strah, kažu nemoj budit mjesečar, nisam lud da te budim. I ne znam još gdje si bio, još si negdje bio. Gdje sam bio? Ne mogu se... Jesam ti uzao šta, jesam šta nosio, jesam, daj mi nešto da povežem. E, tako je, bravo, viš da razmišljaš, novčanik sam pogledao i nemam neke novce novčanik, fale mi neke pare. Što ti fali, taj dan sam ti dao pare, uzu si mi soma kuna za bez veze, bez treba za školu. Ne, to su bili moji, usred noći su odjednom nestali novci. I van si izašao. Van sam izašao? Van si izašao, da. Tako, baš sam mjesečario, znači ti si vidio da ja spavam i hodam. Baš si, da, još došao si do vrta i stao si pored paradajza. I samo si gledao, ona. I još sad ja, čekaj. A ja danas probudim se, vidim noge mi prljave, sve od blata. E pa to si zagazio u vrt. I tu sam isto vikao tata, ali ništa.
ti si isto glup, ko jasen, pa šta nisi me prodrmo? Ne smiješ, pa rekao sam ti, ne smiješ buditi mjesečara, to... Točno. Da Bog da ti nikad niko ne probudio mjesečara, to je to. Je, to sam čitao na Discoveryu, ne smije se buditi mjesečara. Ali zašto si me udario? Mislim, zašto si agresivan? Meni nije jasno zašto noću, bar, ono, ne mogu normalno spavati, evo. Ne znam, stvarno ne znam. I ovo sa novcima ne razumijem isto, jel imaš ten... Isu... To je valjda, a gledaj sine, malo sam u godinama, vjerovatno sam sad baš počeo mjesečariti. Tako se to dogodi, kad pređeš 50, počeš mjesečariti i sad se navikni na to. Ko zna, možda ću noćas opet mjesečariti. Kako sad? A ne znam. Ne znam ja kad nisam svjestan. Pa jel se možemo dogovoriti da te onda zdrmam ili nešto da... Nemoj drmat, jel ti piše na Discovery, ne smiješ drmat. Budi tiho, navodno će manje ljudi mjesečare ako su svi tiho, ako ne rade buku, ako idu rano spavat, onda ne mjesečare. Vjerovatno si me ti s nečim... Pa ja sam spavao. Pa znam da si ti spavao, ali radio ti je kompjuter, buka je bila... Dao sam ti previše dao sam ti previše prostora i ne znam šta, ja ne znam uopće šta potakne čovjeka na mjesečarinu. Hoćeš da idemo kod nekog psihologa? Ne ili... moram ja ići nikud, to je skupo sine. Ako ja mjesečarim, pustim, nemoj me, samo me nemoj barka dirat, ja ću obaviti svoje i odem. A mene je strah, ja ću spavati u oklopu danas ili nešto, da ne bi opet dobio... Ne moraš u oklopu, možeš u hotelu. Pa da, odi pitaj, možda imaju slobodnih soba. Dobro. Ajde prije nego neka bude manifestacija, ultra ili nešto. Daj probaj se trenirat. Hoću, odi pitaj hotel ili ima mjesta. Dobro. Ajde brže.